Dobar dan i dobrodošli. Danas radimo u tehnici laviranog tuša, ali za početak kao i uvijek skica. Povucite nekoliko linija čime dijelimo papir na polja, na plohe i dodajte još nekoliko kružnih oblika. Dijelimo papir na manje plohe koje ćemo ispunjavati raznim nijansama tuša. Rekli smo da radimo u tehnici laviranog tuša i taj izraz je izveden od francuske riječi laver, što znači prati ili isprano ili oprati. Koristimo tuš s više vode i nastaju razne svijetle nijanse sive. Prvo ću pripremiti nekoliko nijansi sive, možemo koristiti palete ili bilo kakve posudice. Gledajmo, imamo 7 udubljenja, u najgornjem je najtamnija otopina vode i tuša i u svakoj sljedećoj je voda sve svjetlije siva. Vidimo da su zadnje 3 udubine vrlo svijetle. Sad ćemo vidjeti hoće li se to uopće primjećivati na papiru. Te nijanse su toliko svjetle da su skoro neprimjetne. Ponavljam isti postupak, kist ide u tuš, pa u prvo udubljenje s vodom i onda s tim kistom idem prema dolje i nastaju sve svjetlije nijanse, ali ipak tamnije nego što sam imao u prvom miješanju. Sad već vidimo malo tamnije nijanse. Probajmo sad slikati nekoliko tih ploha različitim nijansama sive i onda probajmo u jednom polju izvesti prijelaz od tamnije do svjetlije sive. Prvo nekoliko ploha probamo ispuniti bez da močimo papir, znači na suh papir radimo, a onda probajmo raditi tako da prvo papir smočimo, odnosno jedno to polje smočimo vodom i nakon toga slikamo. Tuš funkcionira isto kao i akvarel. To je pigment koji je vodotopiv i mišljeno je da koristimo dosta vode. Pigment u biti pliva na papiru u tom tankom filmu koji nastaje od vode. Vidjet ćemo da nam je lakše postići prijelaze između tonova kada je površina papira mokra. To obično zovemo radom mokro na mokro. Neki dijelovi slike neka budu svjetliji, a neki tamniji. Vježbajmo prijelaze između tonova, miješajmo puno tonova sive. Na kraju bi trebali imati raspon, puno različitih nijansi sive. Nakon što smo malo vježbali, pređimo na kružne oblike. Kružni oblici su prilika za tonsku modelaciju. U biti radimo isto što smo radili i do sada. Slikamo nijansama sive, ali te nijanse ćemo tako složiti da nam na kraju ova ploha, ovaj početni krug olovkom, djeluje kao kugla, kao 3D objekt. Koristimo tonove neke boje ili tonove sive kao danas da bi stvorili dojam trodimenzionalnosti. To je u biti tonska modelacija. Mi oblikujemo tonovima. Ono što je u sjeni slikamo tamnim tonovima, ono što je osvjetljeno slikamo svjetlijim tonovima. Ako koristimo boje kao što su tempere, akril ili uljane boje, onda to rješavamo tako da boji koju koristimo po potrebi dodajemo malo crne ili malo bijele. Ili malo više crne ili bijele. Tuš je crn sam po sebi, ali za svjetlije dijelove iskoristimo bijelinu papira. Najsvjetliji dio kugle radim s malo tuša, a puno vode, a ako želim da nešto djeluje bijelo, potpuno bijelo, jednostavno taj dio papira ne diram. Odnosno mogu ga eventualno prijeći malo samo s čistom vodom, da ipak imamo lagani prijelaz od sivkaste do bijele. To obično koristimo za onaj komadić krajnjeg sjaja na predmetima. Ovaj put na ovim kružnim oblicima vidimo da su oni tamniji na svojim vanjskim rubovima.
U sredini su svjetliji. Zamišljamo kao da je izvor svjetlosti iznad njih. Nakon što smo poslikali cijeli papir, pustimo ga da se osuši i malo se još poigrajmo. Kada radimo na suhu podlogu, nastaju donekle drugačiji rezultati. Kada kistom prelazim preko papira, tuš s kista prelazi na papir i na kistu je sve manje tuša i onda na kraju poteza nastane ovaj efekt polusuhog kista koji nam otkriva uzorak samog papira. Papir je neravan, malo je hrapav i boja, odnosno u ovom slučaju tuš, se prima samo iz dignutih dijelova papira i zato nam se otkriva ta zrnata struktura koju papir ima. Obično vježbe s tušem idu tako da crtamo nekoliko kvadratića i svaki ispunimo sve svjetlijim i sve tamnijim nijansama sive. Te vježbe su sasvim u redu i u biti na ovakvoj slici radimo istu stvar. Vježbamo koliko nam treba tuša na koliku količinu vode da dobijemo određeni ton sive. Sve u svemu, ovo mi se ipak čini zanimljivija vježba i još smo dobili šansu za malo isprobati osnove tonske modelacije. Poigrajmo se tušem i kao i uvijek opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!